Lijep pozdrav, dragi gledatelji Sveučilišne televizije. Ja sam Lucija Čobrnić, a vi gledate studentski objektiv. U današnjoj emisiji bavit ćemo se sljedećim pitanjem. Je li moguće istovremeno studirati i imati posao? Na tu temu razgovarat ćemo sa našom današnjom gošćom, mladom studenticom novinarstva Marion Emon Mijan. Draga Marija, dobar ti dan i dobrodošla na u naš studio. Draga Lucija, hvala ti puno na pozivu. S obzirom da ovo tvoje prvo gostovanje, molim te da nam se predstaviš. Pa evo kako si me lijepo predstavila, zovem se Marija Ema Mijan, dolazim iz Mostara. Studentica sam treće godine novinarstva i potpredsjednica studentske udruge novinarstva PRES. Kako se zapravo odlučila upisati novinarstvo? pa to je pitanje koje me jako često pitaju i malo na neki način smiješna priča odluka svakako nije bila čista novinarstvo sam odlučila opisati zato što spaja sve stvari koje me zanimaju tu mogu biti kreativna mogu pisati otvorena je također komunikacija ali i uključuje sport koji je najveći razlog zbog kojeg sam pisala novinarstvo upravo sportsko novinarstvo A, gdje trenutno radiš Trenutno radim u jednoj bosansko-hercegovačkoj agenciji, točnije u bosanskohercegovačkom uredu, agencije za digitalni marketing. A, je li ti to sada stalni posao ili privremeni? A, pa, trenutno radim na studentskom ugovoru, tako da nisam još sigurna a, u kojem će smjer ovaj posao ići, ali ne može se baš gledati kao stalni posao. A, jesi li možda prije tog posla imala neke druge, amo reći, male poslijeće, Jesi li možda bila na sezoni pa tamo radila neki posao? Pa aktivno radim od svoje 18. godine. Radila sam sezone na Hvaru, ali i pored toga ovo mi je prvi posao koji se donekle može povezati sa mojom strukom. Kako si se odlučila na taj korak da nađeš posao dok studiraš? Pa smatram da studij, koliko god bio kvalitetan i u kojoj god studijskoj grupi bila riječ, da nam je usto potrebna dodatna praksa. A posao koji trenutno radim uključuje copywriting, kao i pisanje projekata, strategija i aktivacija, što me jako zanima, tako da a, to je bio jedan od najvećih razloga kako bih bi nadopunila svoje znanje, ali i potrošila slobodno vrijeme. Znači, bilo ti je jako važno naći posao koji je vezan za tvoju struku, možemo tako reći? pa u Mostaru, ali trenutno u Bosni i Hercegovini općenito nije baš lako naći posao kada si student. Tako da kada se ova prilika otvorila, iako nije a, točno vezana za novinarstvo, kao što je na primjer rad na televiziji ili za neki tisak, a, odlučila sam se prijaviti na posao jer me marketing zanima. Tako da odluka je nekako bila jednostavna i iako nije toliko povezana sa strukom, jako je zanimljivo. E, je li te trenutni posao fleksibilnog vremena? Tako je, na poslu možemo birati model. a Jedan od njih je Flexi model, što znači da a, tri dana trebam biti u uredu, a dva dana mogu raditi od kuće po izboru, naravno. A, također, taj Flexi model je još fleksibilni, naravno u slučaju ispita, predavanja ili bilo čega drugog, jako se lako organizirati, a usto također mogu i raditi od kuće, što je vrlo bitno za studentske dane. A, koje su prednosti i nedostaci po tebi zapravo studirati i imati posao isto vrijeme? A, jako dobro pitanje. A, s obzirom da sam redoviti student, jedan od nedostataka je upravo taj nedostatak vremena koji se naravno a, može riješiti organizacijom jer a, s obzirom da sam redoviti student, fakultet je naravno moj prioritet, tako da a, u nekim situacijama ako dođe do gužva na posao, ako imamo malo više projekata ili nešto slično, a ipak se trebam posvetiti fakultetu. Ali opet s druge strane, ogromna prednost je taj fleksibilni način rada i što mogu uskladiti oboje, a da u to vrijeme dobijam znanje i poslovno i na fakultetu. Ostavlja ti posao slobodnog vremena za tvoje privatne stvari? Je li ti nekad možda to pada teško istovremeno i studirati i raditi? Pa sve ovisi od organizacije. Mislim ako je dobra organizacija, stvarno ključ svega, mislim da je a, ipak bitnije odrediti prioritete. Kao što sam već spomenula dok su ispiti ili a, redovitija predavanja, onda mi je prioritet fakultet. A naravno ako je neki određeni period u kojem imamo više aktivacija, ali kada dolaze novi klijenti, onda mi je prioritet posao. Tako da a, odredim prioritete, organiziram vrijeme i usto se sve može a, vrlo lako riješiti i organizirati, uključujući naravno i privatni život. Kao što si sada rekla, ključ je organizacija. Ti si odlična studentica. Imaš možda neki tajni način kako zapravo biti odličan student i imati posao? Pa, tajni način je multitasking. Nemam baš neki, kako bi rekla, nemam neku formulu za to. Jednostavno, mislim da je najvažnije, kao što sam već spomenula, određivanje prioriteta i naravno time management. Vrlo je bitno organizirati vrijeme na pravi način i shvatiti koje su stvari u tom trenutku bitnije. Misliš li da te studiranje i posao isto vrijeme pruža bolju pripremu za budućnost? Pa smatram da jesu jer pomažu mi s tom organizacijom vremena koja će mi svakako biti jako potrebna u budućnosti, ali to i učim stvari koje će mi tre biti potrebne u karijeri. primjer, na trenutnom poslu radimo copywriting, radimo s klijentima, vježbam komunikaciju na više jezika, tako da mislim da će mi to svakako koristiti u budućnosti. E, koji su tvoji planove za budućnost? Pa to je jako dobro pitanje na koje trenutno nemam baš neki precizan odgovor zato što me stvarno zanima mnogo stvari. U jednu ruku tu su kreativnost i marketing što trenutno radim i što mi je jako zanimljivo iako baš i nije po, a, povezano sa mojom strukom novinara. S druge strane imamo novinarstvo. A, htjela bi što prije naravno diplomirati i a, razvijati se u smjeru sportskog novinarstva ako se naravno otvori neka prilika, ali tu također ne isključujem ni možda rad u nekoj drugoj državi, učenje jezika, upoznavanje novih kultura i sl uh, kakvi su uvjeti uh, u bosni i hercegovini za bavit se no, uh, sportskim novinarstvom s obzirom da si žena pa sportsko novinarstvo za žene je općenito malo kontroverzna tema, iako se u zadnjih nekoliko godina to dosta popravilo. Zapravo, za novinarstvo sam saznala od kolegice Leonarde Pavić, koja trenutno radi u Zagrebu i ona me nekako inspirirala da uopće započnem ovu karijeru, s obzirom da tada, davne 2018. kada smo se upoznali, nisam znala da postoji opcija studiranja novinarstva u Mostaru. Tako dakle, da dok pratim razvoj kolegica i općenito kolegica koje poznajem poput Leonarde i stranih kolegica stvarno vidim da ima jako puno mjesta za napredak i da se situacija u Bosni i Hercegovini ali i vani dosta popravlja. Nadamo se da će ići u tom smjeru i dalje. I evo za kraj što bi poručila svojim mlađim kolegama koji studiraju i misle se bili možda pronašli posao, nisu sigurni, ali to prava stvar? Pa kolegama bi svakako poručila da je um, najgore ne pokušati da svakako treba ju pokušati jer svako iskustvo, iskustvo, bilo ono dobro ili loše, najgore što im se može desiti je da vide da to nije za njih ili ta karijera ili općenito rad i organiziranje toliko obaveza u studiranje, a također bi poručila da rad u studiranje nije nešto obavezno. Naravno, mi smo studenti, imamo jako mnogo posla, tako da na kraju nije sramota biti student i ne raditi ili s druge strane biti student i raditi. Tako da samo trebaju odabrati što je najbolja opcija za njih, što ih zanimamo možda se neko pronađe samo u radu, a drugi shvate da ipak žele samo studirati i to je to. Okay. E, draga Marija, hvala ti puno na dolasku i želim te svu sreću u budućnosti. Draga Luce, hvala tebi na pozivu. Poštovani gledatelji, stigli smo i do kraja još jedne emisije. Hvala vam na pozornosti i vidimo se sljedeći tjedan. A do tada, lijep pozdrav!